Procjenjujući da većina društava u svijetu još uvijek ne radi dovoljno na stvaranju preduslova za punu uključenost i izjednačavanje mogućnosti osoba sa invaliditetom, Ujedinjene nacije su proklamovale da se Međunarodni dan osoba sa invaliditetom ove godine obilježi pod motom "Ukinimo barijere, otvorimo vrata". U našem kantonu problemi osoba sa invaliditetom direktno su povezani sa ekonomskom krizom i takozvanim rezanjem budžeta, koje oni na svojoj koži svakodnevno osjećaju. Osobama sa invaliditetom se smanjuju sredstva za ortopedska pomagala, nema sredstava za druge službe podrške za uključenost osoba sa invaliditetom u društvo i na taj način osobe sa invaliditetom i dalje ostaju jedna od najmarginalizovanijih i najizolovanijih kategorija stanovnika. Shodno tome, koalicija organizacija osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona počela je sa provođenjem kampanje pod nazivom "Stop barijerama, Tuzlanski kanton po mjeri svih građana", u okviru koje se u općinama našeg kantona prikupljaju potpisi građana za peticiju koja će se uputiti institucijama vlasti i zahtijevati primjenu standarda arhitektonske pristupačnosti koji su regulisani kroz zakone o prostornom planiranju i građenju u oba entiteta Bosne i Hercegovine. Mi se borimo da prilaz što se tiče osoba sa invaliditetom i djece koja idu u škole redovne, da prilaz školama, poštama, javnim ustanovama, domu zdravlja, što moramo svi da idemo i majke sa malim bebama, da se riješi problem te barijere i da bude lakše za sve osobe, ne samo za osobe sa invaliditetom. Ipak naglašeno je da je najteže srušiti one barijere koje još uvijek postoje u glavama ljudi koji zatvaraju oči pred problemima djece sa poteškoćama u razvoju i osoba sa invaliditetom uopće. Međutim, onaj ko hoće može da vidi da i te osobe postižu i itekako dobre rezultate. Ako možemo reći da je naš klub osvojio 14 pehara, onda je veliki uspjeh našeg kluba, iako su bili uslovi jako teški. Skupštini i vladi Tuzlanskog kantona upućen je zahtjev da u okviru svojih nadležnosti osiguraju punu primjenu već usvojenih standarda pristupačnosti na području našeg kantona, a naročito primjenu kaznenih odredbi za sve one koji zakonska rješenja u oblasti pristupačnosti ne primjenjuju.